Večeras u Dnevniku pogledajte. Dan je sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Diljem grada Karlovčani su palili lampione u časti sjećanje na žrtve Vukovara i Škabrnje. Karlovački vodovod i kanalizacija u potrazi za novim direktorom. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dan je sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Spomen je to na 18. studenog 1991. kada je slomljena herojska obrana grada Vukovara i kada je u Škabrnji počinjen stravičan zločin nad stanovništvom. A na našim prostorima su svoje junaštvo iskazali branitelji Saborskog, Slunja, Cetingrada i Rakovice. Odustajem od svih traženja pravde, istine, odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude, dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša, dok budem onako bez sebe sama glavinjao, ranjiv i umoran, u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom. Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših, i zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno dali i primili prvi poljubac. Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao, jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili vlastitim radostima, nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena i sada nemate ništa. Morate iznova graditi. Prvo svoju prošlost, tražiti svoje korijenje, zatim svoju sadašnjost, a onda ako vam ostane snage, uložite je u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za nje ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama, samo skriven, da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Već nekoliko godina unatrag u novom centru pale se lampioni uz šetnicu grada Vukovara povodom pada herojskog grada. Sada je već preraslo u tradiciju i šetnica je na ove tužne dane postala mjesto susreta. Više donosimo u prilogu. Vijeće gradske četvrti Novog centra već dugi niz godina obilježava dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Pale se lampioni na šetnici grada Vukovara unatrag 6 godina, a tada je postavljena i replika vodotornja, dok je prošle godine prigodno postavljena i infoploča odmah kraj spomenika vodotornju. Kad smo išli prema potpisivanju povelje prijateljstva sa gradom Vukovarom, nekako to htjeli obilježiti na jedan prigodan način, držim da ova šetnica stvarno to jest, ovaj replika vodotornja, to je odradilo vijeće gradske četvrti, novi centar, kao jedan mali simbolički, isto tako jedna simbolička gesta. Držim da je novi centar, odnosno kao gradska četvrt, ali jedno idealno mjesto, jedno prikladno mjesto za šetnicu grada Vukovara, jer Vukovar ipak zaslužuje jedno reprezentativno mjesto, a držim da to ova šetnica jeste. Znači, i tu je crkva Srca Isusova, tu je preko puta naša knjižnica,
tu je dom Hrvatske vojske, tu je naša galerija, arhiv. Držim da je ovo jako prikladno mjesto za jednu takvu šeticu. Karlovac i Vukovar su gradovi prijatelji od 2018. godine. Studeni je kao takav u povijesti naše države, naše domovine, u stvari mjesec kad je sve nekako studeno, s obzirom na 1991. jer ta 1991. je bila godina, odnosno taj mjesec studen u 1991. je bio mjesec stvarno stradanja. Mi se naravno spominjemo Vukovara i Škabrnje, ali ne trebamo ići daleko. Tada smo u našoj županiji imali i Saborsko i Slunj, Cetingrad i Rakovicu, ali upravo ta žrtva i ta patnja koju je hrvatski narod tada proživio od Vukovara do Dubrovnika je u biti ugrađena u temelje naše države, naše državnosti. I ovim simboličkim paljenjem lampiona prije svega odajemo počast svim onima koji su dali vlastiti život za našu domovinu i za slobodu, za demokraciju, ne trebamo to smetnuti, ali naravno svima poštujemo i sve one koji su, ono što se kaže, ostavili zdravlje u rovovima, svim našim braniteljima koji su u međuvremenu preminuli, naravno i svim nestalima. Stotinjak ljudi došlo je simbolično upaliti lampion i odati pijetet žrtvama. Pa evo, 10 godina je kako smo imenovali šetnicu. Znači, to je bilo priča, svakako se to trebalo zvati ulica, ali na kraju evo, nekako braniteljska populacija i sam sam branitelj, tako smo išli s tim predlogom da bude ulica grada Vukovara. Tu je crkva koja nas je vodila kroz rat, tu je dom Hrvatske vojske, sad je šetnica Vukovara, tu je šetnica Miroslava Perice. Pokušamo zaokružiti ovu cijelu priču u tako nekom domoljubnom. Što se tiče samog paljenja, 5-6 godina se već tu pale svijeće. A evo, prije 5 godina smo postavili repliku vodotornja, tako da zbilja ima simbolike. Ljudi su to prepoznali, mi pozovemo i preko medija, ali da ne zovemo, ljudi bi došli, ali jednostavno ovo je mjesto gdje zbilja treba doći i dati pijetet žrtvama Vukovara i Domovinskog rata. Nešto zbilja posebno. Zamjenica gradonačelnika Ivana Počić otputovala je u Vukovar kao izaslanstvo grada Karlovca na današnjoj koloni sjećanja. Karlovački sportaši za Vukovar i Škabrnju tradicionalno su upalili lampione ispred sportske dvorane na Rakovcu. Zajedničko paljenje lampiona u organizaciji Karlovačke športske zajednice postalo je tradicija, a na poziv su se odazvali i veliki i mali sportaši te sportski djelatnici. Obilježavamo 33. godinu od pada grada Vukovara, koji je postao simbol stradanja, ali i velikog herojstva. Kako bi odali počast, građani su diljem Hrvatske palili lampione, pa tako i diljem Karlovca. Živote su izgubile tisuće ljudi, među njima i sportaši koji su ga mjesecima branili od agresora. Karlovački branitelji ratovali su ne samo na području Karlovca, braneći Karlovac i Karlovačku županiju, nego i diljem Hrvatske. Među tim braniteljima bio je veliki broj sportaša i sportskih djelatnika koji su u pravilu išli tamo gdje je bilo najteže. Karlovac je dao doista veliki nadprosječan doprinos u uspostavi i obrani domovine. Karlovačka športska zajednica broji preko 120 klubova, a odazvali su se brojni sportaši, treneri, sportski djelatnici. Kako nam je Šančić istaknuo, veseli vidjeti svake godine čim više ljudi, no posebno vesele neka nova, mlada lica. I drago nam je poglavito radi onih najmlađih, a to je da se ta istina o Domovinskom ratu, evo, nikada ne zaboravi i da se prenosi iz generacija starijih prema generacijama mlađima, kako nam se takvo zlo nikada više ne bi ponovilo. Šančić je dodao kako su Karlovac i Karlovačka županija dali velik broj branitelja, a mnogi su nažalost stradali. Njih preko 2500, dok je preko 500 smrtno stradalih. Moramo se prisjetiti naših lokalnih legendarnih brigada, Karlovačke 110. brigade ZNG-a, odnosno HV-a, 129. brigade na Dugoričkom području, 137. brigade u Ogulinskom području, 143. brigade. Tu su bile i taktičke grupe koje su oformljene na ovim prostorima u cilju pomaganja i ostalima u Hrvatskoj. Taktička grupa Sava, taktička grupa Struk, taktička grupa 137. i brojne bojne i bitnice specijalizirane namjene. Dakle, veliki angažman bio u obrani, velike su žrtve podnijete i to je razlog da smo se danas okupili ovdje, da bismo iskazali zahvalnost i poštovanje za sve te žrtve, jer bez njih ne bismo imali ovu slobodu i mir koju uživamo u lijepoj našoj.
Sportaši su u Domovinskom ratu bili tamo gdje je najteže te imali posebne zadaće. Upravo je sport taj koji čovjeku daje psihofizičke predispozicije i stvara pretpostavku da izrastamo u zdrave osobnosti, a ovim malim simboličnim činom odan je pijetet svim žrtvama. Poruke mira i ljubavi zaplovile su sinoć kupom od Dubovca nizvodno, a iza svega stoje marljivi učenici iz osnovne škole Švarča. Ovo nešto drugačije obilježavanje Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje započelo je pred 14 godina. Na kupi na Dubovcu pušteni su maleni lampašići koje su izradili osnovnoškolci sa Švarče. Sve je osmišljeno u suradnji osnovne škole Švarča i udruge hrvatskih branitelja motorista Karlovac. U pomoć su im pritekli i Radio klub Karlovac, te klub za podvodne aktivnosti Karlovac koji su pazili da sve prođe na siguran način. Ovo nam je 14. godina, znači sa prijateljstvom sa našim bajkerima, hrvatskim braniteljima, motoristima iz Karlovca. Došli smo na zajedničku ideju da se uključi škola kako bi zapravo obilježili na jedan malo još drugačiji način ove dane studenoga koje obilježavamo u cijeloj Hrvatskoj, kako bi djeca dobila poruku mira, kako bi shvatili da ono što oni danas rade može biti neka tekovina za budućnost, da se nikada više nikakvo zlo ne dogodi nikome i nigdje. Kupa se zbog svog vodotoka pokazala najpogodnijom za puštanje lampašića. Nekako je ipak ova naša rijeka jedna od četiri koje idu baš kroz srce Karlovca i onda vam je to jedna posebna ovako atmosfera i ugođaj kada oni plove još dugo u noć, a isto tako kupa nam je evo pokazala se kao vrlo dalekometna u smislu da smo nekoliko godina za redom dobivali poruke iz Siska da su došli lampušići, ono što je ostalo od njih skroz do Siska, i dobili smo prekrasne fotografije i prijatelje, znači koji su to evo nam poslali, tako da su djeca vidjela zapravo ovoga do kuda sve to može doći. Djeca od 4. do 8. razreda na predmetu likovne kulture i u sklopu školske zadruge ih izrađuju po nekoliko dana. Cure, dolazite ovdje znači već nekoliko godina, kako vam to izgleda? Kako, jel vam to možda ljepše nego kad vidite obične lampione uz cestu? Pa meni je ljepše ovako zato što nekako su raskošni i imaju zastavu i grb i potpis Vukovara i meni je to baš lijepo. Meni su ljepši zato što nisu oni kupovni obični, nego su djeca izrađivala i trudila se i sve. Evo, uskoro ćete i vi same izrađivati. Jeste možda gledali starije kako su to radili do sada? Jesmo. Jesmo. I kako vam se čini, je li teško? Pa možda malo. Meni je onako, kreativno je, ali treba da truda. Na daščicama su malene svječice obavijene papirom na kome su poruke mira i ljubavi. A oni koji su ih izrađivali su nam pojasnili kako je to izgledalo. Na pločicu smo zalijepili lampion oko njega smo omotali papir na kojem smo nacrtali zastave i napisali Vukovar i ukrasili ga. Koliko je dugo trajala izrada? Pa ne znam, možda, pa pripremamo se već dugo za to. Važno je napomenuti kako su lampašići ekološki osviješteni. No, naravno, sve je to razgradivo, znači drvo i papir, nema nikakve plastike, nema ništa ostalo, i tu su nam stvarno evo svake godine naši prijatelji pomažu u tome da bi uopće došli do svega ovoga, da bi imali sav materijal. Ovu divnu ideju prepoznala su na prvom mjestu djeca, ali i mnogi posjetitelji koji rado dođu vidjeti ovaj krasan prizor. Karlovački vodovod i kanalizacija traži novog direktora. Tvrtka je objavila natječaj koji je otvoren do 23. studenog na službenoj web stranici. Kako neslužbeno doznajemo, sadašnja direktorica Malenica nema podršku skupštine, a tko će ju zamijeniti znaće se i za 23. kada natječaj završava. Uskoro nas očekuju lokalni izbori. Već u travnju 2025. birat će se gradonačelnik, a u SDP-u ističu kako su čvrstog stava da moraju imati svog kandidata. Imena kandidata iz svih stranaka se još uvijek ne znaju, osim Dimitrija Birača koji je kao nezavisni kandidat već krenuo u kampanju. Postavljalo se pitanje hoće li možda SDP podržati nezavisnog kandidata Birača, no izgleda da to neće biti slučaj.
Birač mora sam odlučiti, dakle on ne može voditi samostalnu kampanju za gradonačelnika i biti nezavisni kandidat na našoj listi. Znači, ako se on odluči da će ići ovako ovim dalje putem kojim ide, onda ne. Ipak, karlovački gradski ogranak SDP-a mora donijeti još jednu važnu odluku, a to je tko će biti novi predsjednik. Nakon što je Dragica Malović pred više od 5 mjeseci dala ostavku, to mjesto je još uvijek ispražnjeno. Za sada još nismo definitivno donijeli odluku, ko bi, što bi i kako bi, ali u svakom slučaju opcija je otvorena da to budem ja, to ćemo se još sve dogovoriti. Magistra psihologije Martina Barbiš predstavila je u gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića knjigu Psihijatarska hospitalizacija, poštivanje etičkih načela i stigmatizacija. Knjiga je objavljena 2019. godine i temelji se na njezinom magistarskom radu, a bavi se istraživanjem iskustava psihijatarske hospitalizacije u Hrvatskoj. Psihijatrijska hospitalizacija osjetljiva je tema zbog brojnih stereotipa i predrasuda koje prate osobe kojima je dijagnosticiran psihijatrijski poremećaj. Kako bi osvijestila javnost o teškoćama s kojima se takvi ljudi suočavaju, Martina Barbiš napisala je magistarski rad i knjigu u kojoj se bavi upravo njihovom stigmatizacijom i prisutnim etičkim problemima. A u knjizi je prezentirano istraživanje koje sam provela sa osobama koje su imale iskustvo psihijatrijske hospitalizacije u različitim bolnicama u Hrvatskoj i ispitala sam ih o njihovom doživljaju poštivanja etičkih načela od strane osoblja prilikom hospitalizacije. Pokazat ću koliko njihove doživlje poštivanja etičkih načela od strane osoblja, prikazat ću nalaz o njihovoj samostigmatizaciji, pročitat ću nekolicinu pozitivnih iskustava sa osobljem, nekolicinu negativnih, njihovu kritiku stanja u psihijatriji u Hrvatskoj i njihova mišljenja o tome što bi njima pomoglo prilikom psihijatrijske hospitalizacije od strane osoblja. Barbiš je objasnila kako su rezultati pokazali da ima puno različitih dojmova i iskustava između sudionika istraživanja i osoblja. Pritom je naglasila kako je njihov međusobni odnos važan za kvalitetan oporavak. Bilo je puno pozitivnih iskustava sa osobljem, bilo je isto tako dovoljno negativnih iskustava sa osobljem. Rekla bi da je osoblje u Hrvatskoj dobro, ali da uvijek ima i prostora za poboljšanje. Ukupno 214 osoba je sudjelovalo u istraživanju, a njihove stavove i razmišljanja Barbiš je detaljno predstavila publici koja je imala mogućnost postavljati dodatna pitanja. Ono što su sami ispitanici naglasili je da ih se više sasluša, da se ne tretira svakog jednako, da ih se pristupa sa poštovanjem, da im se pomogne da izađu iz te krize sa očuvanim potencijalima koje imaju. Općenito više poštovanja, empatije, senzibilnosti su naglašavali da im je potrebno. Promocija knjige održana je u sklopu ciklusa Znanjem do zdravlja, koji je zamišljen kao edukativno-preventivni program građana koji se odvija u suradnji sa stručnjacima iz zdravstvenih ustanova Karlovačke županije. Brojni posjetitelji u gradskom kazalištu Zorindom uživali su na koncertu kojeg je pripremio mješoviti pjevački zbor Vidru Kavina iz Karlovca. Donosimo vam dio atmosfere. Mješoviti pjevački zbor umirovljenika Vidru Kavina Karovac održao je tradicionalni godišnji koncert naziva U zvuke tambure u gradskom kazalištu Zorindom. Umjetnički voditelj bio je Ratko Pogačić uz klavirsku pratnju Ognjena Gravore. Gost večeri bio je tamburaški orkestar Matice umirovljenika kojeg je vodio Mihajlo Šepa. Oh, my God.
Mješoviti pjevački zbor umirovljenika Vid Rukavina Karovac prepoznatljiv je kulturno-umjetnički sastav grada Karovca i Karovačke županije, te je cijenjen i u glazbenim i umjetničkim krugovima. Osnovan je 1971. godine, a danas djeluje samostalno kao udruga. U Hrvatskoj se godišnje prijevremeno rodi oko 2.500 novorođenčadi, odnosno oko 6% živorođenih. No taj udio je u zadnjih nekoliko godina u neprekidnom porastu. Većina trudnoća traje 40 tjedana, a bebe rođene prije 37. tjedna poznate su kao nedonoščadi ili palčići. U Hrvatskoj je u veljači 2010. godine na inicijativu roditelja i zdravstvenih djelatnika u cilju pomoći edukacije i razmjene iskustava roditelja prijevremeno rođene djece te dugoročnog unapređenja skrbi za bolesnu i prijevremeno rođenu djecu osnovana udruga Palčići. Danijela iz Karlovca mama je dviju blizanki, Jane i Mare, koje su prije 12 godina rođene u 26. tjednu trudnoće. I rođena carskim rezom, Jana je imala 650 grama i 30 je bila dugačka, Mara 745 i 31 je bila dugačka. Mm-hmm. Tada su bile baš prave palčice. Da. Kakve su bile nekakve prve prognoze zapravo doktora? Pa loše. Jako dugo loše. I mi smo nekako to onako vjerovali, bit će to sve dobro, pa budu one to. Nekako jednostavno si to tako mm-hmm. u glavi posložiš i bilo je svega, ali evo, dobro je završilo. I za uvijek veselih Draganičaka poseban je događaj na kojem su predstavili rječnik svog specifičnog i dragocjenog govora. Govora koji je prepoznatljiv, ponekad teško razumljiv, ali svima srcu drag. Gotovo 7.500 riječi okupljeno je u knjizi koja je premijerno predstavljena u Kulturnom centru Draganić, za što su zaslužni ponosni članovi KUD-a Sveti Juraj. Počeli smo ga pisati zato što jezik odumire i nestaje. Ima puno razloga zbog čega je to tako, a rekla bi na najviše utjecaj ove globalizacije u zadnje vrijeme koja je krenula, gdje se miješa stanovništvo, gdje više ne postoji međugeneracijski razgovori, više bake ne čuvaju djecu, dolaze do miješanja stanovništva i govor nam uvelike izumire. Primijetili smo to naročito u KUD-u sa dječjim sekcijama, kada smo ih učili tradicijski govor, da oni ne samo što ne znaju to izgovarati, nego i ne razumiju riječi neke. Diljem Hrvatske 16. studenog održana je Noć kazališta. Manifestacija se počela obilježavati kako bi se pojačala vidljivost kazališne djelatnosti, kako profesionalne, tako i amaterske, ali i sa ciljem stvaranja i razvoja kazališne publike svih dobnih skupina. U Karlovac je tim povodom stigao hrvatski vokalni ansambl Sveti Blaž. Maestro Tonči Bilić naglasio nam je kako je prilikom slaganja programa obratio pozornost na to da tematski s programom poveže Karlovčane i Zorindom kao dom i liraca. Obzirom se radi o zbilja jednom interesantnom ansamblu koji je sastavljen od opernih solista, što je jedan i raritet i u svijetu, odlučio sam se za program kombiniran koncertno i operno. U prvom dijelu ćemo izvesti koledu, jednu od najznačajnijih hrvatskih skladbi Jakova Gotovca u simfonijsko kolo Jeros onoga svijeta, a zatim ćemo proći kroz Hrvatsku, kroz neke međimurske pjesme, zatim kroz dalmatinske pjesme i završit ćemo prvi dio sa Svrši stopi moje Krste Odaka. U drugom dijelu idemo u operni, herojski da tako kažem dio, sa
sa tri operna izvatka iz tri opere, znači prvo Tannhäuser Wagnerov, zatim Verdijev Nabucco sa poznatim Vapensiero zborom ovdje u ovom slučaju u izvedbi ansambla i na koncu Porin arija Porina, Zorko moja, Zorko mila je možda najpoznatija hrvatska operna arija. Promjenjivo, u unutrašnjosti pretežno oblačno. Mjestimice će padati kiša, zapuhaće umjeren jugozapadni vjetar, te jačati tijekom dana. Najniža temperatura zraka od 1 do 6, na moru između 9 i 14. Najviša dnevna od 11 do 16, na sjeveru zemlje između 5 i 10 stupnjeva. Na cestama u unutrašnjosti vidljivost će u jutarnjim satima biti smanjena zbog mjestimične magle. Zbog niskih temperatura moguća je poledica, osobito na mostovima i nadvožnjacima. Tijekom dana vozit će se po mjestimice mokrim i skliskim kolnicima. Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama i obilaznicama, a povremeni zastoj na dionicama gdje traju radovi. Na graničnim prijelazima s BiH povremeno se očekuje pojačan promet putničkih vozila, a pojačan promet teretnih vozila bit će na graničnim prijelazima Bajakovo, Tovarnik, Županja i Stara Gradiška, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i doviđenja.